Ja, ban bosanski Kulin, prisezaju tebje kneže Krvašu i svim Dubrovčanam pravi prijatelj biti od sada i do vijeka. I vsi Dubrovčane, kire hode po mojemu vladanju trgujući, držati bez sake zledi, razve što mi kdo da svoj volov poklon. Povelja Kulina bana, uz kojeg je narodna predaja vezala dobra stara vremena, od Kulina bana i dobrijeg dana, izdana Dubrovčanima 29. kolovoza 1189. na latinskom i narodnom jeziku, ima golemo značenje za političku i gospodarsku povijest Bosne i Dubrovnika, a i za kulturnu povijest. To je povelja prijateljstva između Bosne i Dubrovnika, povelja kojom Kulin ban daje povlasticu Dubrovčanima da bez ikakvih nameta i carina, osim ako mu tko dobrovoljno svojom voljom dade koji dar, mogu trgovati po njegovoj zemlji. Povelja u kojoj se prvi put spominje hrvatsko ime za stanovnike Ragusijuma, Dubrovčani. To je najstarija povelja sastavljena na narodnom jeziku na cijelome slavenskom jugu.